U panel diskusiji o projektima Microsoftovih inovacijskih centara održano je drugoga dana Windows 9, koju je moderirala Zrinka Makovac, direktorica korporativnih komunikacija Microsoft Hrvatska, iznijeti su i konkretni rezultati rada varaždinskog MIC-a. Njegov direktor Marko Drenovački istaknuo je da je u programima centra do sada sudjelovalo 2500 polaznika u 180 događaja i treninga iz 360 različitih tvrtki. Polaznicima koji su dolazili iz 9 zemalja, centar je pružio podršku razvoju poduzetništva ne samo transferiranjem znanja, već i savjetima poduzetnicima kako restrukturirati poslovanje i učiniti ga učinkovitijim. Trudimo se da pomažemo tvrtkama od samog njihovog početka, već u fazi dok su još možda studenti u pitanju, pa do faze, znači, kada ta tvrtka ima nekakva konkretna rješenja i proizvode, kada namjerava napraviti nešto više sa novim tehnologijama, prelaziti na nove tehnologije. Sljedeći Microsoftov inovacijski centar otvorit će se u Splitu tijekom svibnja. Ključni zadatak Microsoftovog inovacijskog centra je da u suradnji s gradom Splitom i sa sveučilištom, a u jednom takvom središtu znanja akademskog, stvara budućnost, nekakve osnove za dobar razvoj malog i srednjeg poduzetništva, da li on naslonjen na IT sektor ili općenito na visoku tehnologiju, bilo koje vrste, nama je svejedno, jer za to smo se odredili da je budućnost Splita. Na kraju diskusije direktorica Microsoft Hrvatske Vanessa Schütz kazala je kako se moto ovogodišnje konferencije Izaberi budućnost upravo kroz programe u inovacijskim centrima permanentno provodi.